Avlačka građanska garda potrebna vama o čast. Prijav podnosi dozapovjednik Marijan Žaja. Povijesna postrojba Turopoljski infanterije postrojena vama u čast. Prijava podnosi Damir Traputin za pojedinak. Poštovanje vam i vas. Ma lijepo pozdrav u Turopolju. Hvala. Gospodin Načinića, Varaždinska građanska garda postrojena u vašu čast. Prijava podnio zastavnik Davor Mrazović. Poštovanje, pozdrav vam i vas. Gospodine gradonačelnice, Kegavića, vaša kosta postrojena u vašu čast. Prijava prijavio zapovjednik Tomislav Bolović. Gospodine gradonačelniče, Zrinska garda Čakovec postrojena u vašu čast i čast grada Karlovca. Prijava predao gardista Pomrac Nenad. Gospodo pripadnici povijesnih postrojbi, pozdrav domovini! Pozdrav! Pozdrav! Poško knozi! Na mjestu odmor! Eto, to su oživljeni karlovački husari, vrhunac ratne povijesti, krajnji proizvod druženja čovjeka i plemenite životinje konja kroz tisućljeća. Nekad u slavu rata i boga Marsa, danas u smislu ljubavi i suradnje. Karlovac je možda samo epizoda jer povijest pamti mnoge konjanike, od hordi Mongola i Tatara, donskih kozaka, španjolskih konkvistadora, srednjevjekovnih oklopljenih vitezova, francuskih mušketira, juriša lake konjice, pa sve do onih idealističkih juriša poljske konjice na njemačke tenkove tamo daleke 1939. godine. Eto, njihova je slava besmrtna. Ali slava karlovačkih husara u borbi za slobodu u tom je povijesnom mozaiku nezaobilazna. Iako malobrojni, predstavljali su sukus hrabrosti hrvatskog čovjeka u vjekovnoj borbi za slobodu i priznanje. Od Tomislavove konjice, preko husara do naših dana. I opet u budućnost, ovoga puta u neovisnoj Hrvatskoj, s poštovanjem i dobrodošlicom za svakog posjetitelja. Husarska konjica, dio karlovačke građanske garde, srdačno vas dočekuje.